Kako je najavljeno, u nadbiskupskom sjemeništu prikazivanje filma Jakova Sedlara, mučenik velečasni Ivan Buriko, svećeniku Mučki ubijenom nakon okupacije Tovarnika, počeo u Splitu tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju. Ovu kulturnu i edukativnu manifestaciju organizira Hrvatska udruga Benedikt. Sjećanje na simbole stradanja Domovinskog rata počelo je minutom šutnje za sve poginule branitelje, a potom su okupljeni dugotrajnim pljeskom iskazali podršku generalima Anti Gotovini i Mladenu Markaću, koji su u Haškom pritvoru i čekaju pravomoćnu presudu. Naša namjera kroz tjedan sjećanja na Vukovar i Škabrnju predstaviti događaje iz Domovinskog rata o kojima malo ljudi zna, a mnogi zaboravljaju, kazao je to Vide Popović, predsjednik Hrvatske udruge Benedikt. Okupljenima se obratio i zamjenik gradonačelnika Jure Šundo. Vukovar i Škabrnja govore sami za sebe. Oni su u srcu svakog domoljuba Hrvata i građanina, bez obzira na nacionalnost, i uvijek nas posjećaju na žrtvu podnijetu tijekom Domovinskog rata. Od početka naše povijesti smo bili tlačeni na svom području, a Škabrnja i Vukovar su vrhunac stradanja i prolivene krvi. Te su žrtve opomena za vječnost, kazao je to Šundov. Pa Škabrnja i Vukovar su svakom građaninu Republike Hrvatske apsolutno mjesta koja nas asociraju na stradanje hrvatskog naroda. I ja bih rekao da su oni sinonim borbe Hrvatske države za samostalnost kroz cijelu povijest. Čini se nekako da je to kruna stradanja svih nas Hrvata i da su nas zapravo Škabrnja i Vukovar rastrijeznili u tim pustim našim imaginacijama oko stvaranja Hrvatske države. Svima je nakon Škabrnje i Vukovara bilo jasno da Hrvatska nastaje na nevino prolivenoj hrvatskoj krvi. Ali je Hrvatska trebala odati dužno poštovanje Škabrnji i Vukovaru nakon Domovinskog rata, ali to nije napravljeno i ja vjerujem da će u budućim vremenima Hrvatska kao država, pritom mislim na institucije Hrvatske države, naći dovoljno valjanih razloga kako se odužiti i Škabrnji i Vukovaru. Aktualni dogradonačelnik Splita Jure Šundo posebno je pozdravio, kako ga je nazvao, brata po oružju Marka Miljanića, zapovjednika obrane Škabrnje. Marka i njemu slične trebamo slušati. Oni bi trebali pričati u osnovnim školama i učiti djecu o našoj povijesti, poručuje to dogradonačelnik Šundov. Vrijeme od 21. godine je prošlo, a rane ne zacjeljuju. Jednostavno, možda bi nam bilo puno lakše da je nekada netko bar odgovarao, bilo tko, za ono što se je dogodilo i Škabrnji i Vukovaru. Ali, nažalost, niti za Škabrnju, niti za Vukovar nije niko do sada odgovarao. To boli hrvatski narod i to boli hrvatsko, kompletno hrvatsko pučanstvo. Jer jednostavno, da je stradalo stotinu životinja, možda bi neko odgovarao, a kamoli za stotinu ubijenih Škabrnjana ljudi, znači najvećega pokolja, jer nemojmo zaboraviti to da u odnosu na broj stanovnika Škabrnja je veća žrtva. Znači, na ovome našem južnom dijelu naše drage domovine, Škabrnja je simbol stradanja. Načelnik općine Škabrnja Luka Škara također je nazočio prvoj od pet večeri posvećenim Vukovaru i Škabrnji, koje će se održati u Splitu. U programu je nastupio i mješoviti zbor Bogoslovne gimnazije iz Splita.